bilo koje dijete da svira. I kada bi se mene pitalo, svi oni koji žele svirati bi svirali, neovisno o glazbenoj školi, nego općenito, što bismo više svirali, sigurno smo u to da bi život bio malo ljepši i bio nam puno lakši. No, ne možemo se svi baviti glazbom, ali ja ću sad najaviti ono što svakog učitelja, pogotovo ako starog učitelja koji je sad pred mirovinu, nema ništa ljepše nego doživjeti da vam mladi ljudi kojima sam ja, da sam pokazao samo kako se zovu žice na gitari, pokazao gitaru, da ja bi tada bio jako zadovoljan, međutim ovo su bili moji učenici, danas profesori koji su koncertmajstori, profesori koji imaju sjajne rezultate radeći na glazbenoj školi u Rijeci. Slađana Čolović i Dragan Mamuza, izvolite. Ništa ne vidjeli.